Nema tu pravde i krivde, dakle pravde i krivnje. Ono što je apsolutno jasno, a to je da kao prvo, ne može na taj način ministrica Vučković i premijer ignorirati ljude koji se nalaze tamo i koji jasno ukazuju na niz stvari. Nešto što je krivo krenulo ne može dobro ni završiti. Od početka stvari nisu bile onako kako treba i nije čudo da je tome tako. Ali lijepiti etiketu seljačkim prosvjedima da je isključivo vezano uz politiku, uz dodvoranje i sve ostalo je zapravo još jedna pljuska svim tim ljudima koji su imali štetu, ali da li ako ti imaš?